Zlato za Hrvatsku! Drugo zlato za Hrvatsku na ovim olimpijskim igrama! U trapu za Giovannija Črnogorca, bravo majstore! Ovoga prizora od prije točno godinu dana s ponosom se sjete svi građani i građanke Novigrada. Trenutak je to kada je Giovanni Crnogorac osvojio zlatnu olimpijsku medalju u streljačkoj disciplini letećih meta i tako se zlatnim slovima upisao u povijest hrvatskog sporta. A uspomene na prošlu godinu još uvijek su svježe. To su emocije koje moraš doživjeti jer to je stvarno ono, lijepe. Nije, nakon mjesec dana što sam svoje zlato još nisam bio svještan kako uspjeh sam ostvario, tako da eto, treba jednostavno probati. Trenutačno najpoznatiji stanovnik Novigrada svoj je grad predstavio u dokumentarnom turističko-promotivnom filmu. Jer smo pokušali kroz Giannija pokazati Novigrad, pokazati novigradski sport. Scenarist i redatelj filma je Zoran Margetić, a film je zamišljen i kao dio promidžbene kampanje namijenjene kandidaturi grada Novigrada za domaćina Europskog prvenstva u streljaštvu 2017. godine. Suradnja je krenula spontano, ovdje se mi u Novigradu, nekolicina nas, dosta često nađemo i kako smo filmske struke i televizijske, ideja o snimanju turističkog filma o Novigradu, baš u ovo vrijeme kad je Giovanni osvojio zlatnu medalju u Londonu, je došla sasvim prirodno, jel? Novigrad se nastoji profilirati kao grad sporta, a tome bi mogao pridonijeti i festival sportskog filma. Ova naša ekipa je inicirala jednu ideju za koju smo sad, evo, mislim, potpuno spremni i koja nas, nadam se, očekuje sljedeće godine, a to je veliki međunarodni festival sportskog filma u Novigradu koji bi trebao postati tradicija i promovirati Novigrad kao grad sporta na još jednoj višoj razini. Film traje 20 minuta, sniman je sredinom lipnja u Novigradu. Izradu su financirali grad Novigrad i turistička zajednica.